U Bistri je potpisan ugovor o darivanju državne nekretnine na području općine Bistra, Zagrebačkoj županiji, u svrhu izgradnje nove specijalne bolnice za kronične bolesti dječje dobi. Načelnik općine, kao i ravnatelj bolnice, istaknuli su zadovoljstvo potpisivanjem ugovora, jer su uvjeti u postojećem objektu nedovoljni za zdravstvenu skrb ovolikog broja djece. Na ovaj način bi dobili određeni bolji prostor za liječenje takve djece, a naravno i za proširenje određenih kapaciteta, jer sve češći su nam zahtjevi roditelja koji imaju tako tešku bolesnu djecu. U Republici Hrvatskoj pojavnost je da sve češće i češće imamo probleme sa bolesnom djecom, jer naravno zdravstvena struka je napredovala i ona djeca mogu preživljavati u svojim najtežim bolestima dosta dugo kod nas u kroničnoj bolnici. Znate da je dječja bolnica smještena u Dvorcu, evo gore di je, ali evo sad novi objekat sa puno većim zemljištem, nadamo se da bi trebao evo na neki način zadovoljiti sve uvjete koja ta dječja bolnica i treba, evo sad to u objektu kojem smješteno to nemaju. Nakon rješavanja potrebne dokumentacije, županija će pokušati povući EU sredstva za finalizaciju ovog projekta. Kad potpišemo ugovor, sredimo imovinsko-pravno između države i županije. Nadam se da ćemo vrlo brzo moći krenuti sa izradnom projektne dokumentacije, onda kroz kraće vrijeme imati projekat sa dozvolom, a onda kroz to tražiti i druga sredstva za zatvaranje financijske konstrukcije izgradnje ove bolnice. Darovano zemljište nalazi se u Gornjoj Bistri, a veličine je 65.000 četvornih metara. U tijeku je dogradnja dječjeg vrtića Gustav Krklec u Krapini, projekt čija je vrijednost oko 2,5 milijuna kuna. Grade se dakle dvije dvorane, tlocrtne površine 10x10, te dvorane imaju znači prostor za dnevni boravak plus svaka svoju garderobu i svaka svoj sanitarni čvor. Napravit će se i vatrodojava na kompletnom, dakle, cijelom dječjem vrtiću i starom dijelu također, tako da će i sigurnost se povećati. Vrtić je dobio više od 140 zahtjeva za upis, a svima je želja da što više djece bude zbrinuto i da imaju što kvalitetniji boravak u vrtiću. Plan za sljedeću godinu je uređenje igrališta oko vrtića. Sljedeće godine želja nam je urediti i ova igrališta oko dječjeg vrtića, s obzirom da znamo da su već isprave prilično stare i tako da se onda i kompletno uredi cijeli ovaj prostor. 50% djece će biti upisano, 50% će ostati još na listi čekanja za dalje. U svakom slučaju najsretniji će biti roditelji čija su djeca na listi čekanja. Završetak radova predviđen je za kraj ljeta, a do konca rujna mališani bi trebali moći koristiti prostor dograđenog objekta. U Stupniku je održan dvodnevni turnir za djecu u tri kategorije, prstići, zagići i limači. Za razliku od prijašnje godine, ove godine na turniru su nastupile 42 momčadi iz cijele Hrvatske. Tako je, mi smo počeli, prošle godine smo isto i organizirali turnir, no ove godine imamo, prvi dan smo imali danas, znači 24 ekipe, sutra imamo 18 ekipa. Danas nam je, evo, gosti su nam bio i Dinamo, i Rijeka, Lokomotiva, Lučko, naši susjedi, a sutra nam dolaze i Gospić, i Vukovar, tako da smo, pokušavamo pokriti cijelu Hrvatsku i ove godine nam je to uspjelo, stvarno smo, evo, i prvoligaše dobili tu k nama i mislim da se ugodno osjećaju. Ovakvim turnirima osim sporta promovira se i sama općina Stupnik, koju će tokom dva dana turnira posjetiti oko 1000 ljudi. Pa apsolutno, ovaj turnir je već postao tradicionalan, evo stvarno ne znam točno koliko godina se održava, ali svake godine sve jači, sve bolje organiziran. Pa gledajte, tu je prvenstveno, želimo i promovirati Stupnik, želimo promovirati sport, to jest nogomet, želimo pokazati da se i u jednom malom mjestu kao što je Stupnik igra dobar nogomet, da postoje dobri uvjeti, znači da imamo lijepo igralište, da imamo lijepi okoliš i da možemo mi kao ekipa organizirati jedan ovakav događaj, znači sa 42 ekipe, to vam je puta 15 djece, znači 500 do 600 djece plus 500 do 600 roditelja, 1000 ljudi će u dva dana proći u Stupniku. Pobjednici turnira po kategorijama, prstići Dinamo, te u zagićima i limačima Lučko.